Dobro, htio bih vas samo pozdraviti, ja sam Don Marijan Šiško, evo u Vinici smo na mladoj mojoj misi 25.5.2014. Evo, vjerojatno ćete vidjeti video ili fotografije, evo, samo bih htio reći da se radujem ovom danu, ovom događaju u Vinici, u Šiškama, nadam se da će biti jedan razlog više za radost i za nadu da Bog djeluje, da Bog radi, da je Bog ljubav koja nas skuplja u jedno zajedništvo kršćansko, ljudsko, koja nas sabire i poziva nas da budemo skupa u ljubavi. I evo, isto da Bog djeluje, da poziva u svećenike, da poziva mlade ljude, malo starije, eto, neki blagoslovljen Bog i za ovo njegovo djelo ljubavi. Nadam se da će ovaj dan biti dan radosti za sve. Hvala. Evo me jednom još tu kraj tebe blizu, da čuješ, ja znam svaku riječ moje molitve, bez obzira koliko daleko sam, ti si vjera i uvijek riječima istine nadu mi daš. Osjećam dodir tvoj, koliko mi značiš, ti najbolje znaš i na tvojim rukama, i na tvojim rukama. Ja ću otvoriti srce i reći da volim te, jer duši mojoj toliko si potreban, jedino želim u tvojoj prisutnosti ostati zauvijek, jer ti si predivan Bog. Ti si vjera.